25 pogodaka donijelo je 15. kolo prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske. 4 pobjede domaćina, tek 2 slavlja gostiju, isto toliko susreta bez pobjednika. Vrbanja Borac 3-2, Sloga Jadran 2-1, Fruškogorac Šokadija 1-0, Sinđelić Kroacija 2-2, Frankopan Mladost Vođinci 4-1, Mitnica Slavonija 0-1, Slavonac Mladost Cerić 1-1, Budućnost Nosterija 1-3. Mladost iz Cerića prva, unatoč remiju, na svom kontu ima 38 bodova. 35 ima Nosterija, 30 Frankopan, slijede 4 momčadi u 4 boda, Sinđelić Slavonija, Fruškogorac i Kroacija. Gužva u donjem dijelu tablice, ugroženih previše. Posljednja 3 mjesta Jadran, Šokadija i Mladost iz Vođinaca, 13, 11 i 6 bodova. Turopoljska frka, tradicionalni turnir u Velikoj Gorici, okupio je čak 571 natjecatelja iz 46 klubova, među njima i predstavnici judo kluba Olimp. Točnije njih 7 koji se vraćaju sa 5 odličja, zlatnim 2 srebrna i 2 brončana. Zlatom se okitio Filip Markota, na drugom mjestu su završili Ema Markota i Filip Reljanović, na trećem Dora Kordić i Mihajlo Zavođa. Inače, prvi turnir u 2022. godini za judo klub Olimp. Na istom turniru nastupio je i judo klub Vinkovci, nešto slabiji uspjeh, ali sa odličima oko vrata. Vođeni trenericom Ivanom Kalinić, do srebra je stigla Eva Brdar, do bronce David Bajušić i Steve Tomić. Tekvando klub Sajnami potvrdio je, poručuju iz kluba, status vodećeg kluba Slavonije. Na tek održanom seniorskom prvenstvu Hrvatske nastupila su 32 kluba, Sajnami je zauzeo 5. mjesto u ukupnom poretku. Čak što više, Dominik Greifenstein nastavlja nizati medalje sa državnih prvenstava, stigao je do već 10. ovog puta srebrnog sjaja. Patrik Sučić je prvi put nastupio na seniorskom prvenstvu Hrvatske, odmah stigao do bronce.